Evo nas, cijeni gledatelji, ponovno u Poreču. Ovo je još jedan pogled s vanjske strane na fantastičnu dvoranu Žatika koja je izgrađena za vrijeme svjetskog prvenstva ili za svjetsko prvenstvo 2009. godine. Finale Hrvatskog rukometnog kupa, izdanje broj 21, nakon prvoga dijela velika prednost Zagreba, 18-9, silno borbeni su bili Riječani u tih prvih 30 minuta, međutim objektivna vrijednost Zagreba dolazi do izražaja iz minute u minutu i njihova prednost sve više i više raste. Vidjet ćemo što se može dogoditi u nastavku utakmice, mogu li se malo sabrati, rekao bih, Riječani i eventualno ponuditi nešto više da otprilike ipak dobijemo malo ljepši, bolji dojam s obzirom na to veliko iznenađenje koje su priredili prolazak u finale. Evo postotka realizacije iz igre riječkog sastava koji je zaista mizeran, 26%, Zagreb na visokih 74%, Zagreb dobar u gotovo svim segmentima, čak ni ove izgubljene lopte nisu tako dramatične, a Riječani su i u tom dijelu dosta slabi. Zagreb je iz polja, što je zanimljivo, zabio samo dva pogotka, ali je fantastično funkcionirala ova njegova kontra, 7 pogodaka, kriva su radila izvanredno u prvih 30 minuta i Golužan može biti vrlo zadovoljan načinom na koji je reagirala njegova momčad. Da vidimo snage za koje će se odlučiti treneri na početku drugog dijela. Zagreb ima odmah prvi napad, vidjeli ste najbolje strilce nakon 30 minuta. Stevanović ostaje na vratima Riječana, iako se tijekom predaha zagrijavao tu Marin Đurica i vrlo vjerojatno će i on dobiti malo priliku ako i dalje ostane ovako na streljani Stevanović i ne uspije složiti barem 3 ili 4 obrane. Zagreb, dakle, s Matulićem i Lovrom Špremom na početku, još 2-3 sekunde je Zagreb s igračem više i pokušava odmah to sada realizirati. Prošao je Špiler baš u trenutcima kada je ušao Sakić, zabio je Špiler svoj prvi pogodak, digao novu prednost Zagreba opet na 10 pogodaka razlike. Drugi puta u ovoj utakmici. Evo sada pogotka Zameta, brza realizacija. Lončarić je bio tu spretan, prvi njegov pogodak, dok Zagrebova obrana još nije bila posložena. Odlično dizanje s vanjske pozicije, Šego u raskoraku to nije mogao zaustaviti. Šego u prvom dijelu, 10 obrana, Pešić 1. Špiler i još jednom otvoren put prema novoj realizaciji, tu nema problema. Špiler je bio odličan i u prošlogodišnjem finalu u Splitu protiv Poreća, 6 pogodaka. Lončarić, Čosić se vraća u igru, tamo na poziciju desnog vanjskog, Vujić lijevo. Najbolji strjelac Riječana u prvom dijelu, 3 pogotka od 8 pokušaja. Lovro Šprem sada u obrani Zagreba, 5-1 isturen naprijed i odličan prolazak sada Lončarića. Još jedan pogodak, drugi za redom. Nije stigla reagirati i zatvoriti to Zagrebova obrana. U drugom dijelu utakmice Lončarić Šiler 2-2. Ljuti se malo Šegor, mu je lopta izmaknula, iskliznula jednostavno ispod ruke. A pogledajte još jednom ovaj duboki izlazak riječkog momčadi i s obzirom na kvalitetu individualnu prije svega ovih igrača na vanjskim pozicijama kod Zagreba, tu se vrlo lako pronalazi prostor za realizaciju. Špiler otvara odlično drugo poluvrijeme, 3 za redom. Kružić, Ćosić, Lončarić, pa Vujić, Sakić je još uvijek tamo kod Riječana na crti. Vujić i zaustavlja ga Šprem. Prolaze sada Lončarića kao drugog na crtu, traži se realizacija Ćosića, probao je Ivan, nije uspio pogoditi, vratnica se tu ispriječila i odmah gura Zagreb to u kontru, Špiler, blokiran je Šprem i morat će se ići na nešto ipak dužu sada pripremu ovog napada kod Zagreba. Nema promjena kod Zagreba, obrana napada na početku ovog drugog dijela. Arino Marić gradi si poziciju i otvorio je tu svojim dobrim kretnjama prostor za Šprema, međutim na kraju ipak Riječani su stigli to blokirati.
Tri minute su prošle u nastavku, 21-11. Evo tog prekršaja, dvojice kružnih napadača. Josip Valčić i sa istorne pozicije, dakle zabio malo prije Špiler, drugi pogodak Josipa Valčića, 22. Zagreba. Plus 11. I evo sada one, rekao bih, očekivane i najavljene promjene na riječkim vratima. Ušao je Marin Đurica, još jedan mladi igrač, rođen 1990. Predah za Stevanovića. Šego je ovo obranio, pa je pokušao pronaći Šprema naprijed i reagira odmah u kontraakciji riječki sastav. Otvoren prostor na drugoj strani za Lončarića, ali Šego. 12. obrana Marina Šege, koji ističe kandidaturu za prvog vratara ovog turnira i vrlo vjerojatno će i dobiti tu nagradu ako nastavi ovako braniti, ako se Golže eventualno ne odluči dati priliku za nekoliko minuta Pešiću. Pozdrava Goluža Josipa Valčića, kako to odigrati. Poziva također na kratke konzultacije i Šprema. Priše se podloga tamo u prostoru ispred riječkih vrata, tako da Goluža ima dovoljno vremena posložiti i prenijeti sve svoje savjete igračima u napadu. Kopljar, gurnuta Zagrebova krila sasvim u kut. Josip Valčić, Šprem. Kopljar, ostavljeno iza leđa Josipu Valčiću, ali je prekinut ovaj nalet Zagreba, pa sada se traži tu Marino Arić i nekako su ukrali loptu Riječani, gurnuli je sa kontru Hrvatina, koji ovoga puta nema problema s realizacijom, ne drti mu ruka. Prvi njegov pogodak u ovom finalu u 35. minuti. Hrvatin je dobio sada zadaću da prati Špilera. Još jedna nespretnost Zagrebaša u napadu. Evo nove prilike za jedan lagani pogodak Riječana. Lončarić, to je bilo malo naivno. Traženje tamo na crti Kačanića, ali uz malo sreće ipak lopta u rukama Crvenih. Kačanić ipak na klupu, ući će Sakić. Već priprema ove svoje mlade snage, Kaleba i Brozovića, Slavko Goluža. Od početka drugog dijela već na terenu Šprem i očekivano ići će u promjenu, u rotaciju momčadi i sačuvati svježinu igrača jer ima još ligaškog natjecanja pred Zagrebom do kraja ove sezone. Rezultat kitu više na izvjesnosti ne bi smjelo biti. Vujić, Hrvatin i to je nova izgubljena lopta, ukupno 10. riječkog sastava, ali evo odmah odgovora na istoj strani i na drugoj strani i Šprema. Igrač manje Zagreba u obrani, može li se to sada iskoristiti? Evo jednog nezgodnog klizanja Vujića, treba će liječničku pomoć, morat će se brisati tu podloga. Hvata se za stražnju ložu Vujić. To može biti izuzetno bolno i vrlo neugodno. Da vidimo hoće li doći do promjene kod Riječana. Izašao je Hrvatine, Učić je Vučko na njegovo mjesto, sprema se tu i Mrakovčić. Sve će biti u redu, čini se s Vujićem. 6 minuta u drugom dijelu, plus 10 Zagreb održava tu svoju prednost koju je imao na kraju prvog poluvremena i mirno, rekao bih, drži sve stvari pod kontrolom, bez prevelikog trošenja snage. Goluža je jako miran. Kurbanović pokušava tražiti nekakva rješenja. Puno promjena i pozicija igrača i igrača i obrani u napadu. Međutim, za sada još uvijek nema onu raspoloženu šestorku. Ćosić, nova pogreška. To je ukupno 11. izgubljena lopta Riječana. Evo nam Kaleba u igri kod Zagrebaša. Igrao je na početku sezone, onda ga jedno vrijeme nije bilo i sada u završnici provjerit će njegove mogućnosti Slavko Goluža. Matulić, Kopljar i Špiler, jedini od ovih iskusnih kod Zagreba u igračkom dijelu, Šego naravno na vratima. Špiler,
Marino Marić povučen je tamo i vratit će se lopta na 9 metara. Marić, Kopljar, Špiler, dignuta ruka sudaca, rijetka situacija kod Zagreba u ovom finalu, evo sada sudara tamo Kaleba i Kopljara, lopta je za riječku momčad. Po 11 izgubljenih lopti je oba sastava, malo previše s obzirom na to da ipak Zagreb nema takav pritisak zameta, međutim s obzirom da s druge strane se puno rotira, mijenja igrača, očekivano, rekao bih, se može predvidjeti da će negdje zalutati poneka lopta ili se pokloniti suparniku. Uče sada na konzultacije Marić, ušao je na crtu u obrambenom dijelu Brozović. Lončarić i jako lijepo Lončarić u drugom dijelu, tri njegova pogotka, 22-13. Napravljen u međuvremenu prekršaj na Matuliću. Miller u svom karakterističnom stilu, kad primi loptu ovako i kad mu se otvori prostor, hrabro ide David Špiler, četvrti njegov pogodak. Špiler ima još ima godinu dana ugovora sa Zagrebom i zaočekivati je da će ostati sljedeće sezone. Kod Zagreba će doći, vjerujem da ste i čitali dio toga i čuli kroz naše prenose, do jednog dosta velikog preslagivanja momčadi. Odlazi sigurno Šego, odlazi Gojun, Vukić također odlazi, neki od njih već imaju klubove, drugi traže, a vidjet ćemo koga će to Zagreb dovesti, hoće li se osloniti najvećim dijelom na svoje mlade snage, ali će morati popuniti ipak redove i sa nešto iskusnijim igračima. Korak je sada napravio Špreme, pa odmah pokušavaju Riječani brzo to iskoristiti da eventualno dođu do jednog laganog pogotka, ali povučen sada na klupu Lončarić, mali predah za njega, ušao je Golik. Vujić, Golik i prevario je Špilera, ali ne i Šegu. Šego pa odmah to baca naprijed. Šprem je tu ispred Đurice, ali evo obrane. Prve njegove obrane u ovoj utakmici. Vujić, blokiran je Sakić, Vujić nema rješenja i to je bio prekršaj Kopljara. 40. minuta susreta. Mrakovčić na poziciji srednjeg vanjskog, tamo desno je Golik, ovdje Vujić. Mrakovčić, prekršaj Šprema. Golik, ušao je ovaj najgušći dio Zagrebove obrane među četvoricu igrača i dobio još jedan udarac. Sugerira tamo Sakić srte da pokušaju odigrati kombinaciju broj 3, znači li to da lopta ide prema njemu na crtu? Da, i evo odličnog okreta Sakića, treći njegov pogodak u ovoj utakmici, jedan je zabio sa 7 metara, 23-14. Kaleb, Špiler, zalijepio se Vučko za njega, kao što je Hrvatin u prvom dijelu pratio Ivana Balića i probao iz ova dosta teške situacije Ante Kaleb, ali je suđen prekršaj, pa će lopta ići na 9 metara. Kopljar. Čeka ga Kačanić, Matulić iz mrtvog kuta i vrlo lijepo, mirno, Jerko Matulić. Treći njegov pogodak, opet Zagreb vraća tu prednost na plus 10, 24-14. Nova promjena sada kod Zagreba u obrani. Kaleb prednji, Šprem iza njegovih leđa, tamo na poziciji dvojke. Mrakovčić, Vujić i Šego. Obrana broj 15. Kaleb je odmah pogledao naprijed raspored suigrača, vidio da nema previše slobodnih i odlučio tražiti rješenje sa Špilerom, pa je onda vrlo lako napravljen višak na ovoj desnoj strani i još jedan pogodak Jerka Matulića. 4 pogodka. Jerko Matulić, 7 pogodaka Štrleke i 4 pogodka
Zlatko Horvat, to je ukupno 15 Zagrebovih krila od ovih 25. Novi pokušaj proigravanja na crtu, tamo je pod prekršajem bio Sakić, to je dobio udarac u lice. Briše se podloga, tako da ima dovoljno vremena i Sakić da se sasvim oporavi, da uzme malo zraka. Umeđu vremenu je Golža ovdje pozvao Kaleba na kratke konzultacije. Sprema se Ljubo Vukić, također kod Zagreba uči. I odigrano lijepo na crtu. Prikrao se tu Golik, zabio svoj treći pogodak. I kod Zagreba još isključenje igrača s brojem 5 Ilije Brozovića. Drugo ukupno isključenje Zagrebaša u ovoj utakmici. Riječani, bez obzira na ovu jednu agresivnost koju su pokušali barem pokazati kroz obranu, za sada bez isključenja. Kaleb, šprem na crti, pa Kopljar, Kaleb. I to je sada prekršaj ovdje Kačanića na Kopljaru. Kopljar, Kačanić, Kopljar. I to će biti i pogodak, da vidimo, ili isključenje, tako je. Kačanić je bio malo preagresivan ovdje, kao da sam prozvao suce i Riječane. Evo, sada ćemo vidjeti igru 5-5. Na semaforu inače 26-15. Sakić povučen na klupu u ovoj situaciji. Rijeka će, odnosno riječki rukometač će probati odigrati bez kružnog napadača. Kovačević je u napadu. Golik, pa Mrakovčić i još jednom s vanjske pozicije diže se Golik. Pogodak broj 4 prvog igrača u riječkim redovima koji je dostigao tu brojku. 26-16. Evo nam Ljube Vukića na parketu. Šprem je dobio predah. Evo ga, proradilo 16-26. Špiler. Kaleb, pa Kopljar. Kopljar još jednom na isto mjesto, ovaj bliži kut ovdje, pored lijeve noge Đurice, 27-16. Treći pogodak Marka Kopljara od 4 pokušaja. Visoki postoci realizacije kod Zagrebovih rukometaša. Štrlek 7 od 8, Špiler 4 od 5, Horvat 4 od 6, Matulić 4 od 4 i Kopljar 3 od 4. Teško je stanje u kojem se nalazi riječki klub. Donedavno je ministar Željko Jovanović bio na čelu tog kluba, ali je naravno zbog ministarske funkcije morao ostaviti tu poziciju. Dok je on bio, kažu mi upravi kluba, još je nekako to i štimalo s financijama. Međutim, u posljednjih nekoliko mjeseci momčad je praktički ostavljena sama i bit će zanimljivo vidjeti sada hoće li ovaj ulazak u Europsku ligu, a pred njima je 6 europskih utakmica, potaknuti malo riječke sportske djelatnike da pomognu ovom klubu i da se nekako stabilizira cijela ta priča. Ali oni kažu sami da su ovdje došli na ovo finale u stilu ili sa onim motom koji ima Armada, koji često puta možete vidjeti ispod tribina Kantride na kojem onaj transparent na kojem piše krepat, ma ne molat. Tako su i oni došli ovdje i ostavili srce na parketu jučer protiv Nexea, ostvarili svoj cilj, došli treći puta u povijesti do finala kupa i potaknuli, vjerujem, ipak neke na razmišljanje da im ponude ruku spasa i pomoći da sačuvaju ovaj dio mladih igrača, vrlo kvalitetnih, i da taj klub vrate tamo gdje objektivno je on i treba odavno biti. Rukomet ima veliku tradiciju u Rijeci, dao je sjajnih i velikih rukometaša Hrvatskoj, bilo bi šteta da se klub samo tako raspadne. Kompletne su sada obje momčadi. Brozović na crti, probao je s vanjske pozicije i zabio vrlo lijepo Ante Kaleb. Jučer 5 pogodaka, pucao je i sedmerce. 18 godina samo. Visoki srednji vanjski. Vidite kako se odlično diže i vidi gdje ima tu prostora za realizaciju.
Sakić. I ovdje je probao sada iz ove pozicije Kovačević. Odbila se lopta ipak u ruke njegovih suigrača. Golik. Brakovčić, pa Kovačević. Puno kretanja lopte kod zameta, međutim nema kretanja ostalih igrača, tako da Zagreb nema uopće potrebe raditi prekršaje niti nešto, rekao bih, dublje izlaziti, jer Riječani praktički tu telefoniraju svaki puta u koju će akciju otići, odnosno tko će se odlučiti na udarac. To je sada izgubljena lopta Kovačevića, pa vuče to Brozović. Hoćemo li njega imati među strijelcima? Da, Brozović, prvi pogodak, 29-16. Plus 13. Kružić, Kovačević, Kružić. I dirao je ipak neko od Zagrebaša tu loptu, pa će biti još jedna mogućnost riječkog sastava za nalet prema Ivanu Pešiću, koji je došao na Zagrebova vrata. Šego je, čini se, završio svoju priču i zaokružio na brojki 15 svoj niz obrana u ovoj utakmici, ili ukupno gledajući u postotku realizacije 54 protiv zameta. Nova promjena kod zameta. Kružić je na klupu, ušao je Kačanić, odigrano za krilo. To je bio mladi Damir Vučko, ali brani Pešić. Treća njegova obrana. Kaleb. I to će biti prekršaj u napadu. 17,5 minuta je prošlo u drugom dijelu. Odlično sada proigravanje Mrakovčića prema Sakiću. I evo četvrtog pogotka Marina Sakića. Golik 4, Sakić 4, Vujić 3 i Lončarić 3. To su najbolji strijelci kod riječkog sastava. Kopljar, odigrano još jednom prema Matuliću i sada je to zaustavio Đurica. Odmah brzo vuku to Riječani, ali Matulić je, recimo, to popravio, ono što je propustio realizirati tamo. Sada je ukrao loptu i odmah Kopljar vidi slobodnog Ljubu Vukića, koji također ide među strijelce. I sada kod Zagreba, osim Tončija Valčića i Gorana Šprema, imamo sve igrače koji su se upisali među strijelce u ovoj utakmici. 30-17, nova prednost Zagreba od 13 pogodaka razlike. Dva kružna igra sada zamet u ovim trenucima i nekako uspjeva otvoriti prostor s vanjske pozicije. Mrakovčić miran u realizaciji, 18. pogodak Riječana. 19. minuta utakmice, 30-18. Kaleb, čvrsti izlazak prema njemu Sakića. Kaleb. I probao je gurnuti to na crtu prema Brozoviću. Kažu sudci da nema prekršaja, pa sada vuče to Kačanić, ali se ne usudi otići do kraja. Probao je ovdje ući Golik, međutim spretno je reagirala Zagrebova obrana. Poreč inače prvi puta domaćin finala Hrvatskog rukometnog kupa. Zagreb je najčešće ugostio sudionike ove završnice 5 puta. Po 2 puta su domaćini bili Dubrovnik, Metković, Split, Osijek, Umag i tako dalje i tako dalje. Evo još jedne obrane Pešića, a onda prekršaj na Kalebu. Zagrebovi vratari u završnici sezone zaista na visokoj razini. I Šego i Pešić pokazuju da se Zagreb apsolutno može osloniti na njih u važnim trenucima. Kaleb. Blokirao je to Sakić. Tko će pokupiti loptu? Kačanić. I otvara se prostor za Golika, ali čeka ga tu Špiler, pa Vučko. I nema mogućnosti zamet za brzi pogodak. U međuvremenu se ovdje zaustavlja igra, jer su ostali ležati Kačanić i Marko Kopljar. Morat će se obrisati tu i podloga. 20 minuta drugoga dijela je prošlo, manje više u revijalnom tonu, jer Zagreb čuva i povremeno diže tu svoju laganu prednost. Sada imaju plus 12 u posljednjih 10 minuta, ali kao što vidite i sami, tu
tu je na parketu uglavnom mlada Zagrebova momčad. Brakovčić i to je trebalo biti proigravanje za Kačanića na crtu, neoprezan je bio Pešić, pobjegla mu je lopta ispod ruke, ušla u mrežu i Brakovčić upisujemo treći pogodak. Već ima u ruci dosta dugo vremena onaj zeleni karton koji označava minutu predaha Slavko Goluža i za očekivati da će uskoro se odlučiti da malo porazgovara sa svojim igračima. Umeđu vremena ovdje je predak prekide jer je prekršaj bio na Kalebu i sada je Goluža odlučio uzeti svoju minutu za dogovor s igračima. 20 minuta 56 sekundi igre u drugom dijelu, plus 11 Zagreba i zadnji dogovor Zagrebova trenera s rukometašima u oči ovih posljednjih 9 minuta. Radi ono što sam ti rekao, znači nemoj stati ovdje, nego dođi tu, lagano vodi loptu, Marko, kreni, i ovdje hoću blokne blok, napadi ovdje, hoću to tira korak, loptu imate ovdje, nemoj zmišljati rukome, zalijeće se direktno igrača, sve to duže, vidi polo kružno. Napravi ovo! Stavi tu malo, ti se pomeri ovdje. Dođi mu iza leđa mu, dođi da to ne vidi, ostajemo loptu. Za vanjsko rukom mu loptu ostaje. I mak onda. Samo to radi. Evo vidimo još nekoliko detalja iz ove utakmice, ovo je bio pogodak Hrvatina. Igra se dosta čvrsto, ali uglavnom u granicama fair borbe, nema nekih grubljih startova, bilo bi šteta da se netko odjeri sada još ovako u završnici ove sezone. Zamet, spominjao sam, već je dva put bio u finalu Hrvatskog rukometa kupa 2000. i 2001. Damir Čavlović je vodio tu momčad, izgubili su oba finala, jedno od Zagreba. Bilo je to 33-28, sljedeće godine Metković Jambo je dobio riječku momčad 28-22. Zagreb, 9 naslova prvaka ili 9 naslova pobjednika kupa za redom od 92. do 2000. Onda dvije godine dominacije Metkovića i onda novi niz Zagreba od 9 trofeja za redom. Ovaj je, dakle, koji sada je na putu ka osvajanju, bit će 10. nizu i tu će Zagreb sada dignuti još malo granicu onoga što je napravio do sad u hrvatskom rukometu. Špiler, 5 njegovih pogodaka, polako se priključuje najboljim Zagrebovim strelcima, prije svega Manuelu Štrleku. I Kovačević prekombinirao se, ispala mu je lopta, to je ukupno 14. izgubljena riječkog sastava, 14. ima i Zagrebe, Špiler i pročitao je njegovo proigravanje Mrakovčić, evo ga u ogledu protiv Pešića, još jedna velika obrana, Pešić, 20 obrana ukupno Zagrebovih vratara u ovoj utakmici. Špiler, odigrano sada za Vukića i odgovor na drugoj strani Đurice, evo puno razloga za pljesak s tribina. Dobre akcije, lijepo izigrane pozicije za udarac i odlične vratarske obrane. Pa sada se diže u pravi trenutak za Riječane Kovačević. To je njegov prvi pogodak od 5 pokušaja u ovom finalu, 31-20. Zagreb se polako približava onom svom prosjeku, znači između nekakvih 13 i 18 pogodaka u posljednjih 5 godina na kraju protiv suparnika u finalu. Vukić, novi pokušaj, ovoga puta je to čvršći, odlučni udarac, bliži kut, Ljubo Vukić, drugi njegov pogodak. Imao je dovoljno vremena i pogledati kako je postavljen Đurica i nije bilo problema sada s realizacijom. Plus 12 Zagreba, 7 minuta do kraja. Nova izgubljena lopta riječkog sastava. Tu su jedino izjednačeni sa Zagrebom. Po 15 propuštenih prilika za realizaciju. Kaleb i sada će to biti prekršaj Mrakovčića. Gleda malo
postotke realizacije kod Zagreba, ukupno kada se vide udarci 76, još uvijek izvanredno. Riječani su malo podigli svoj učinak s obzirom da su u drugom poluvremenu već zabili 11 pogodaka, došli su na 41%. Ono što bode oči su svakako je taj broj izgubljenih lopti kod oba sastava, inače kontra kod Zagreba sjajna, 9 pogodaka, krila su zabila iz čiste pozicije 8, ali ukupno gledajući Zagreba krila na super visokoj razini u ovoj utakmici. Što se tiče pogodaka iz polja, za sada oba sastava po 11 pogodaka. Kaleb, Špiler, Rozović pokušava tamo napraviti malo prostora na crti, Špiler i Matulić još jednom pokušava i ne uspijeva nadmudriti Đurica. To je četvrta njegova obrana, ukupno 7 obrana riječkih vratara, pa sada dosta teška situacija za Kovačevića, ali suci kažu da je bilo prekršaja. Prošlo je Luka Kovačević, drugi pogodak. Matulić i ovoga puta se odlučio tražiti rupu u bližem kutu i zabio bez problema Jerko Matulić. To je ukupno njegov peti pogodak od 7 pokušaja. 33-21. Brakovčić. I to je sada bio nesporazum s Kovačevićem. Još jedna poklonjena lopta Zagrebu. Već dugo ovako kleči tu i pomalo izgubljeno gleda Kurbanović, koji želi ostaviti kudi kamo bolji dojam. Rijetko je zamet u prilici da bude u izravnom televizijskom prijenosu. Međutim, objektivno nije mogao parirati ovakvom Zagrebu. Brozović u međuvremenu na ovo proigravanje Kaleba realizira i postiže Zagrebov 34. pogodak. Vraća se opet prednost Zagreba od plus 13. Sakić sada na klupu. S brojem 14 ulazi Patrik Čuturić. Kružni napadač koji je malo igra ove sezone. Sakić je bio zaista odličan u riječkim redovima i možda je i to jedan od razloga da je Ćorić iz zameta otišao, odnosno vratio se natrag u Poreč, jer jednostavno pored Sakića nije uspio dobiti potrebnu minutažu. Probaće iz ove dosta teške situacije Vučko i oprezan je bio tamo Kačanić i on se upisuje među strijelce. Lijepo je to vidjeti, ostaće zapisano u povijesti da je zabio pogodak 34-22. Kopljar, Špiler. I to su sada bili koraci, evo prilike za kontru. Nije mogao Kopljar zaustaviti tu loptu, ali je pogriješio Kovačević, pa će ipak biti napad Zagreba. Marko Kopljar je odigrao svih 60 minuta. To je još samo jedna potvrda da je fantastično pripremljen. Nije toliko zabijao koliko se moglo očekivati. Uglavnom je i danas tražio nekakva rješenja da proigrava i razigrava svoje suigrače i strahovito veliki posao naravno odradio je, kao što je to već uobičajeno u obrani. Špiler izlazi sada naprijed, Golik kod Riječana, pokušat će omesti malo pripremu napada Kaleba. Špiler i odigrano na crtu za Brozovića. Još jedna lijepa realizacija. Brozović 3 od 3 realizacija u ovom finalu. Ušli smo u posljednje 3 minute. I odigrano sada na crtu. Evo prvog pogotka Čuturića. Ne, nije pogodio, oprostite, promašio je vrata, udarila je lopta onu drugu mrežu, tamo učinilo mi se da je to bio pogodak, a ovdje je hrabro ulazi Kaleb, međutim ništa od mogućnosti da zapuca prema Đurici, jer je već izgubio loptu, odnosno napravljen je prekršaj na njemu.
Kopljar. Prekršaj je tu Mrakovčića. Dvije minute točno do kraja. Plus 13. Promijenit će mjesta Kopljar i Kaleb. Špiler reagiraju na vrijeme Kačanić. Vukić, pa sada čvrsto Kovačević. Kaleb, još jednom na crtu Brozović, ali sjajna obrana. Marin Đurica, Vuku to brzo Riječani, imali nekoga na crti, ima evo Čuturića, ipak njegov prvi pogodak, 35-23. Gledam malo sada popis riječkih rukometaša, Vučko i Kružić nisu se upisali među strijelce. Milan Uzelac, inače kapetan zameta, je ozlijeđen, on je na ovom popisu igrača za ovu utakmicu zagrijavao se, najiskusniji igrač zameta koji je igrao čak na dva finala tamo 2000. i 2001. godine, ali ne može računati na njegove usluge Kurbanović, već je on ovdje kao kapetan da primi pehar nakon završetka utakmice. Došlo je do sudara tu Batulića i Vučka, mislim da će biti sve u redu, da neće biti ozbiljnijih posljedica ni za jednog ni za drugog. U međuvremenu smo ušli u posljednju minutu. Kopljar, Špiler, Kačanić dobro reagira tamo u obrani, Špiler nema rješenja, dignuta ruka sudaca. Špiler i otvoren prostor za Matulića, ali Đurica se razbranio. Šesta njegova obrana. Mrakovčić, još jedan veliki promašaj. 20 sekundi još Zagrebima za ovaj zadnji napad. Hoće li biti dakle plus 12 ili plus 13? Zapljećemo, ustavljamo i postavljamo u pobjedu Lipe. Zagreba i još jedno otvajanje Kupa Hrvatske. Novo traženje Matulića, tu je sada pod prekršajem Brozović, ali nekako uspio sačuvati loptu za Zagreb. 3-4 sekunde do kraja i zabio je. Kaleb je zabio. 36-23, dakle plus 13 na kraju. Tako su bili neki rezultati u prosjeku u zadnjih 5 godina. Rekao sam od 13 do plus 18. Očekivana pobjeda Zagreba. Jedno lijepo finale smo vidjeli, međutim zamet realno nakon one sjajne partije koju je pružio jučer u polufinalu ovdje Zagrebašima nije danas mogao ozbiljnije parirati i Zagreb je nakon neuspjeha u SEHA ligi, nakon ispadanja u Ligi prvaka u ovom trećem pokušaju došao do trofeja u ovoj sezoni. Pozdrav igrača koji neće imati sreću ili zadovoljstvo da se nađu u Ligi za prvaka jer je zamet zaostao dva boda samo u tom dijelu natjecanja, nije ušao među onu skupinu momčadi koje uz Zagreb i Nekse idu u, ili igraju ligu za prvaka u ovim trenucima, ali ovaj ulazak u finale zametu je donio Europsku ligu sljedeće sezone, a evo Zagreba na svoj specifičan način se raduje, uživa i sretan je onim što je napravljeno ovdje u Poreču. Sačekat ćemo nekoliko trenutaka, pretpostavljam da još imamo toliko mogućnosti u našem programu da vidimo ipak ovo proglašenje, odnosno dodjele tih pehara, jer to je ipak nešto što ostaje za povijest. Tamo se već brzo to sve priprema, u međuvremenu možda možemo poznati nekoga od Zagrebaša da nam se priključi malo ovdje i da čujemo i njegova razmišljanja. Da vidimo kako je on vidio ovo. Evo nam tu predsjednika Hrvatskog rukometnog saveza Sandija Šole, tu je stigao i ministar znanosti, prosvjete i sporta gospodin Željko Jovanović, on će biti jedan od onih koji će dijeliti ova priznanja koja će uslijediti za nekoliko trenutaka, kažem, jedno vrijeme čelni čovjek riječkog sastava i sasvim sigurno netko ko će pomoći da se ovo dobro ostvarenje ipak iskoristi na... U međuvremenu evo na našu poziciju je stigao Marin Šego koji je odradio fantastičnu zadaću danas za Zagreb.
Marine, 15 obrana, čestitke, evo prvog trofeja, evo još jednog kupa. Odigrali ste baš onako jednu pravu, ozbiljnu utakmicu, nije ni jednog trenutka bilo opuštanja. Pa sigurno, odigrali smo stvarno utakmicu onako kako je naš trener zahtijevao. Maksimalno smo koncentrirani bili, ušli smo u utakmicu jako dobro, odigrali smo obranu odlično i mislim da je... Kako sezona se približava kraju, tako ste vi sve u boljem i boljem izdanju. Sad ćemo još žaliti na kraju što odlazite. Pa je, dosta dobro je bilo ove zadnje utakmice. Jednostavno, možda se malo trenzi smanjili, a više utakmica i to je rezultat. Marine, kod Zagreba će očigledno doći do jednog dosta velikog preslagivanja. Vjerujete li da će se složiti dovoljno respektabilna momčad da može držati ovaj visoki nivo koji Zagreb ima? Pa, Zagreb je uvijek imao jako dobru ekipu, mislim da će iduću godinu biti dosta dobri, mislim da će biti više mladih igrača i da će oni dobiti svoju priliku, ali da će isto tako dosta dobro odraditi. Sreli ste ovdje kao i ja, naravno i mnogi ovi koji vole rukomet ovih posljednjih nekoliko dana u Poreču, užasno puno tih ljudi, 1500 rukometaša je bilo, to je bio zaista pravi festival. Možemo slobodno reći da je to jedna od akcija koju treba apsolutno podržati, ako ikako moguće priključiti ovim finale ženskog kupa i da onda to bude baš onako jedno familijarno rukometno druženje. Slažete se s tim? Pa je, sigurno slažem se, stvarno je bilo super ovih 4-5 dana tu, svi smo se zajedno družili, mislim da ima smisla. I samo još dvije rečenice o današnjim suparnicima, zametu koji je napravio iznenađenje već ulaskom u finale. Pa nismo se nadali da bude isto, nismo se nadali da će Zamet ući u finale, ali evo, pobjedili su Nexa i danas igrali samo finale. Hvala lijepa Marine, evo dakle počinje tamo svečanost proglašenja, pa idemo vidjeti što se tu događa. Ivan Stevanović je proglašen za najboljeg vratara ovog završnog turnira ovdje. Edi Štifanić, gradonačelnik Poreča, uručio mu je priznanje i silna radost za njega. Naravno, još jedno potvrda samo da ovaj rezultat koji je napravio Zamet je izgrađen na njegovim jučerašnjim obranama. 22 danas u finalu, nije bio na toj razini, ali što je tu? Najbolji igrač finala ukupno gledajući je Manuel Štrlek, danas fantastičan, 7 od 8 njegova realizacija. Njemu će nagradu predati predsjednik, odnosno ministar znanosti, sporta i obrazovanja, gospodin Željko Jovanović. Boris Mesarić, dopredsjednik Hrvatskog rukometnog saveza, i Edi Štifanić, gradonačelnik Poreča, uručit će sada medalje finalistima ili momčadi koja je ovdje izgubila danas ovo finale rukometašima Zameta. Treće njihovo finale u povijesti Hrvatskog rukometnog kupa. Nakon 11 godina došli su do ovog završnog susreta ovdje. Oni su svoju zadaću odradili jučer kada je to trebalo protiv Nexa, malo tko je očekivao da bi mogli doći do ovakvog trenutka da igraju finale protiv Zagreba. Bili su pravi kada je to bilo najvažnije i treba im apsolutno čestitati. Možemo samo još samo apelirati na riječke sportske i ne samo sportske, nego prije svega privredne radnike da pomognu ovom klubu da se stabilizira i da ova momčad koja će se sigurno moći nadograditi još sa ponekim kvalitetnim igračom sljedeće sezone predstavlja Hrvatsku u pravom izdanju u Europskoj ligi. Gledajući ukupno ovu današnju utakmicu, njihov najbolji strelac kao i jučer u polufinalu, Marin Sakić, 4 od 4 bila je njegova realizacija, 4 pogotka zabio i golik, ali ima jedan pokušaj više, po 3 pogotka Lončarić i Mrakovčić, 6 odnosno 7 pokušaja Lončarića i Mrakovčića. Dobar je bio na početku Vujić, međutim u drugom poluvremenu nestalo je svježine, tako da je za ova 3 svoja pogotka potrošio ukupno 9 lopti. Vratari danas nisu onoliko mogli pomoći Zametu jer je Zagreb ipak kvalitetnija momčad, obrana nije djelovala na onaj način na koji je to bilo zamišljeno i dosta često su Zagrebovi igrači dolazili sami protiv vratara, tako da je tek nešto u završnici utakmice Đurica s ovih 6 obrana skrenuo pozornost na učinak riječkih vratara, ali u većem dijelu utakmice uglavnom ništa nisu mogli napraviti. I evo pehara u rukama Matea Hrvatina, Edi Štifanić predaje ga
Mateu Hrvatinu, koji je također bio nešto skromniji danas u finalu nego što se moglo očekivati, ali bit će razloga za zadovoljstvo i radost Riječana bez obzira na to što nisu mogli parirati ozbiljnije Zagrebu. Ministar znanosti, sporta i obrazovanja Željko Jovanović i predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza Sandi Šola uručio se sada medalje Zagrebašima koji su došli do još jednog naslova pobjednika kupa. 20 finala kupa do sada, 19 puta u završnom susretu igrao je Zagreb, 6 puta igrao Medveščak, 3 puta Metković, 3 puta Karlovac, evo s ovim današnjim nastupom 3 puta Zamet. Zagrebu je ovo ukupno 19. trofej u Hrvatskom rukometnom kupu, 9. je u onom nizu između 92. i 2000. Tamo su suparnici bili Medveščak, Karlovac, Moslavina, pa ponovno Karlovac, Đakovo, Medveščak i Zamet 2000. I onda ovaj novi niz sada s 10 kupova za redom od 2003. do ove 2012. Suparnici Umag, Metković, Osijek, Medveščak, Karlovac, Perutnina, ponovno Medveščak, Kaštela Adriaken, Poreč prošle godine i Zamet ove, s tim da je u ovom društvu ovdje jedini drugoligaš Kaštela Adriaken, to je jedini drugoligaš u povijesti Hrvatskog kupa koji je uspio doći do ovog finalnog ogleda. Na začelju naravno su ovi Zagrebovi treneri, odnosno svi oni koji su zaslužni da ova momčad tako funkcionira, dio stručnog stožera. Evo nam i Luke Šebetića koji ima malo problema tu sa jednom ozljedom lica, tako da nije bio danas u sastavu. Tu je i mladi Filip Ivić, fantastičan jučer u polufinalu. Svi će oni dobiti medalje i imat će se čega sjećati ovdje iz Poreća. Spreman je već tamo i pehar za nekoliko trenutaka. Taj prijelazni pehar Hrvatskog rukometnog saveza doći će u ruke Zagrebova kapetana Zlatka Horvata. Predaje ga Zlatko Karlo, novinar i urednik u sportskim novostima. To je taj prijelazni pehar koji svake godine ide u ruke. I još će jedan pehar dobiti Zlatko Horvat. Predat će ovaj prijelazni suigračima, a doći će jedan drugi u trajno vlasništvo Zagrebu u znak sjećanja na ovo finale. Ministar znanosti, prosvjete i sporta Željko Jovanović predaje taj pehar Zlatku Horvatu. Evo, cijenjeni gledatelji, s ovom lijepom slikom pehara u rukama Zagrebaša dok se priprema šampanjac, približavamo se samoj završnici. To je bilo finale Hrvatskog muškog kupa. Imali smo nedavno žensko finale u Đurđevcu, sada finale muškog kupa i idemo uskoro u završnicu Lige za prvaka, odnosno Lige za Europu. Imat ćemo vrlo brzo konačne sve rezultate što se tiče Hrvatskog muškog rukometa na dlanu i čekamo 20. lipanj pozive Slavka Goluže našim dragim rukometašima, okupljanje za olimpijske igre. Želimo da budu svi zdravi do tada i da nas u Londonu predstavljaju na najljepši mogući način. Hvala vam još jedan put na pozornosti, srčan pozdrav i doviđenja iz Poreća. You brought me fame and fortune and everything that goes. I thank you all.